Ja sam Stjepan Beloša i danas vam želim predstaviti Forever Card edukaciju. Posebno dizajniranu na osnovu 12 godina iskustva rada s ljudima i suplementima u svijetu interneta. Ovaj sustav će vam pomoći da izbjegnete sve problematike sa kojima se možete susresti na vašem putu do uspjeha. Nemojte sebi dozvoliti da ne uspijete zato što niste imali dovoljno znanja. Statistike pokazuju da 90% osoba koje započinju sa mrežnim marketingom ili internet marketingom ne uspijevaju izgraditi biznis jer zapnu na nekom određenom koraku i na kraju njihov sustav jednostavno ne funkcionira. Sa više od 6000 poslovnih partnera kroz period od 12 godina napravili smo sustav koji svaku novu osobu unutar našeg tima vodi korak po korak. Svaki član našeg tima je spojen na sustav edukacije i ima osobnog mentora koji vas vodi kroz cijeli proces dok vaš posao se jednostavno ne pokrene. Ovdje možete vidjeti kako izgleda naša edukacija, koje su ključne teme koje morate savladati. Sve to prolazite putem video edukacije na hrvatskom ili na engleskom jeziku. Na osnovu ciljane vođene edukacije naučit ćete sve o proizvodima sa kojima radimo. Svaki proizvod sadrži dva dijela. Prvi dio koji je vidljiv svima i drugi dio koji vide samo članovi našeg tima. Ovdje ćete pronaći informacije za sve za što se taj proizvod pojedini koristi, koja je njegova ciljana skupina i na koji način pristupiti toj ciljanoj skupini putem posebno kreiranih alata koji će vam u tome pomoći. Na Forever Card edukaciji ćete također saznati sve prednosti i pravila kompanije Forever Living Products. Naučit ćete se o učinkovitim tehnikama pristupa putem društvenih mreža i stvaranju vlastitog brenda. U sklopu edukacijske platforme nalazi se ciljana edukacija za suradnike koji imaju vlastite kompanije. Naučit ćete kako ovaj način poslovanja i proizvode implementirati u postojeće poslovanje vaše i unaprijediti ga. Saznajte kako naš sustav može koristiti osobama koje imaju uslužne djelatnosti i kako pomoću našeg sustava unaprijediti postojeće poslovanje i doslovce ga digitalizirati. Naš cilj je da vi uspijete. A kroz 12 godina rada i više stotina privatnih poduzetnika u našem timu izgradili smo edukaciju i alate koji će nam donijeti instant rješenja za izazove sa kojima se sada možda nosite. Međutim, ovo je sada već dosta informacija koje ste dobili. Imamo stotine video materijala na edukacijskoj platformi koje će vam pomoći voditi vas kroz sve korake. Zato savjetujem, ako imate neku specifičnu potrebu ili želite unaprijediti vaše postojeće poslovanje, isprobajte Forever proizvode. Naručite Forever Start paket na linku u nastavku i nakon što se registrirate u Forever Card klub sa vašim Forever ID brojem, osobno ću vam pomoći da sastavimo najbolji prilagođeni model vama i vašoj djelatnosti. Pridružite se stotinama poduzetnika u našem timu i izgradite biznis koji će vam kroz određeni vremenski period donositi dodatan izvor prihoda i ostvariti minuli rad zahvaljujući snazi interneta. Nemojte dozvoliti da zbog neznanja ne iskoristite najveće trendove u svijetu biznisa. Vjerojatno ste već primijetili da se u vašoj djelatnosti pojedinci izdvajaju iz mase. Zato ne čekajte da se nešto samo promijeni. Napravite prvi korak, isprobajte proizvode i dozvolite da vam pomognemo pomaknuti vaše postojeće poslovanje na jednu potpuno novu razinu.